Ivan Repušić, naš najpoznatiji, najuspješniji dirigent, kako klima glavom kad kažem naj, a zapravo se slažeš. Ne razmišljam o tome, niti se tako osjećam. Dakle, ove godine si otvorio igre, prošle godine si zatvorio igre, to ti je nekako već postalo navika. Prošle godine jesam zatvorio sa simfoničarima, ove godine sam otvorio sa Dubrovački i to me posebno veseli, jer moj prvi nastup na igrama je vezan upravo uz Dubrovački simfonijski orkestar. A radost je još veća što je za tako velebno djelo kao što je Beethovenova 9. simfonija angažiran od strane igara i Zadarski komorni orkestar kojeg ja već vodim 20 godina. Tako da je to jedan lijepi spoj bio, glazbenici su se jako ugodno osjećali, probe su lijepo tekle i nama je bila čast i Zadarskom komornom da budemo dio to jednog prekrasne obljetnice, to je jedne okrugle obljetnice 100 godina postojanja Dubrovačkog simfonijskog orkestra, tako da smo bila jedna zbilja lijepa atmosfera. Volim sve ove soliste, svi su mi dragi, znaš, ali nekako Darija mi je ono jako draga. A Darija je fantastična. Darija je sad meni uskočila bila u dva važna projekta. Prvi je bio u 5. mjesecu u Minhenu, kad smo sa Bavarskim zborom izvodili, dakle s Bavarskim zborom, to je najbolji evropski zbor, izvodili Papandopulovu misu. A ona je već to pjevala i vela je bila fantastična. A sad, umjesto Eveli Novak, prije nekih mjesec i po dana, je uskočila u Weimar, sa Staatskapelle Weimar su izveli, dakle bilo je 200 na pozornici, velebnu Mahlerovu drugu simfoniju Uskrstuća, Auferstehn. Ambiciozno ono, vrlo. Tako je, i tu se pokazala isto izvrsna, mislim da je to jedna fantastična pjevačica. Ja ne bih nju izdvojio, jer ovo ostalo troje su isto tako odlični, divni stvarno. I fantastični. Ja bih rekao to je taj jedan skladan kvartet koji i treba biti i za Beethovna, a i vidjeli smo isto na otvaranju koliko su bili simpatični, koliko su bili otvoreni i jednostavno su uživali u tom što još nisu osjetili, to je taj scenarij otvaranja, taj Dubrovnik, ta ambijentalnost, ta povezanost s publikom. To je bilo jedan lijepi sklad mladosti i jedne iznimne kvalitete. To su zbilja talentirani naši pjevači na koje moramo se ponositi. Sjajno, to je uvijek lijepo da vidimo. Imamo mlade koji stvarno onako možemo računati na njih. 100 godina Dubrovačkog simfonijskog orkestra na grad od 30.000 stanovnika, što bi rekla Martina Filjak, da nije u svijetu vidjela grad koji ima 30.000 stanovnika, ima simfonijski orkestar, je li tako? Nama je to kao normalno, znaš, u gradu, ali mislim, to je zapravo kuriozitet. To je ponos, ali moramo shvatiti još jednu stvar. Evo, recimo primjer Splita. Split je dobio kazalište krajem 19. stoljeća, 1879. kad je Split imao 12.000 stanovnika. Dakle, opera je bila 12.000 stanovnika. Ugledajmo se recimo na jednu sad, ne nažalost jer je financijska kriza, ali Italija. Svaki mali grad je imao prekrasan teatar, prekrasno kazalište, operno kazalište sa 500, 1000, 1500 mjesta. Ja mislim da ih ima preko 70, možda čak i više, ne znam. Tako da mislim da naravno Dubrovnik mora biti ponosan na svoj orkestar, na svoje ljetne igre, ali baš taj primjer moramo koristiti za druge gradove. Evo, to je moja misija u Zadru. Recimo, 20 godina vodim Zadarski komorni. Ja želim da se taj orkestar institucionalizira i da kao što prije nekoliko godina smo imali invaziju sportskih dvorana za rukometna prvenstva. Pa tu smo malo i pretjerali, naravno. Tu smo se, dakle... razbacali s parama. Porazna je činjenica, govorim o pravoj koncertnoj dvorani koja ima više od 1000 mjesta, da zadnja izgrađena dvorana u Republici Hrvatskoj, pa i prije, je dvorana Lisinski prije gotovo više od 50 godina. Dakle, to je nešto što je zapravo sad nešto što svi koji utječu na to
i u gradovima i na nivou države moraju se ujediniti i Dubrovnik mora dobiti svoju koncertnu dvoranu, Zadar mora dobiti svoju koncertnu dvoranu, Šibenik mora koncertnu dvoranu, Dubrovnik ima svoj orkestar, Split ima svoju operu, Rijeka ima svoje opere, sad Varaždin se pomalo isto dobio svoje nacionalno kazalište, što je izvrsno, tu će se moći vjerojatno i neke komorne opere izvoditi, imaju svoj varaždinski komorni. Ja iniciram i ulažem energiju i trug, ljubav da Zadar konačno dobije svoj orkestar i svoju, dakle, profesionalni orkestar. Ja mislim da je to pravi put. Jer ako smo tako bogata turistička zemlja bogate kulturne povijesti, mi moramo razvijati svoju kulturu. Kultura mora biti žila kucavica cijele Hrvatske. Jer moramo se ponositi. Nije to malo, nas je 4 milijuna ljudi, imamo 4 operne kuće, pa to... Moramo se ponositi da imamo to. Ako imamo problema malo financijski, onda se moramo udružiti. 4 intendanta neka sjednu s ministrom, s ministricom, nek pričaju o suradnji, nek se povežu. Mislim, pa cijela Europa tako djeluje sada. Jer svi žele koprodukcije, da se ne mora toliko ulagati na neke nove. Isto također, mislim da je važno da je taj jedan spoj, pogotovo u Dubrovnik, ima tu ambijentalnost. Ali, nažalost, vremena su se promijenila, nije to više prije kao 40 godina da na svakom kutu u gradu ti imaš slobodu izvesti svoje djelo. Prvo, nesnosne su vrućine. Jel? I mislim da će iskorak dubrovačkih ljetnih igara upravo biti ako se u Dubrovniku napravi jedna Elbphilharmonie, ne želim pretjerivati, ili jedna Sydney opera. Znači, na jednom prekrasnom prostoru, jednom posebnom prostoru da se napravi, ne treba sad očekivati da ćemo sad uložiti silne novce. Ja mislim da se s jednim pametnim rješenjem, arhitektonskim rješenjem, može pronaći jedno mjesto koje će zapravo dati novu vizuru kraju. I onda imamo na taj način riješenu budućnost dubrovačkih ljetnih igara u glazbenom smislu, pa čak i u dramskom smislu. Jel? Da se ne izgubi ta ambijentalnost, ali da imamo mogućnost sigurnosti. Pa, zašto je, mislim, Salzburg je bio prekrasan provincijalni grad. Kad su dobili Salzburga Festspiele, znači kad je Karajan rekao tu ćemo napraviti festival, izgradila se dvorana, to je postala je meka, dakle, najboljih, najkvalitetnijih klasičnih koncerata u svijetu. Dakle, gdje dolaze najbolji orkestar, pa zašto ne bi u tome smjeru razmišljati? Mislim da je to važno. Ivane, znaš što je meni uvijek dirljivo kod tebe? To, imaš svjetsku karijeru, nastupaš u najboljim kazalištima, radiš, ne znam, od Weimara, Leipziga, Berlina, Minhenski radio. Ta tvoja veza sa Hrvatskom, odnosno i taj neki, sam kako si rekao, prvo si spomenuo Dariju koja je uletila u Papandopoulovu hrvatsku misu. Znači to ti je nekako jest Wagner, ali nekako ti je to još puno draže. Znači ta tvoja silna briga za hrvatsku baštinu i za ono što to je nekako kod da ti je misija to, jel? Pa evo ja tako osjećam, ja se ponosim time i nekako sam ispunjen tom misijom i to duboko ispunjen. Imao sam jedan intervju za Minhenski radio nakon izvedbe i snimke, dakle snimili smo i to reći ću poslije, Eresonoga svijeta, 2018. godine s Mužekom. Dakle, ta snimka je sad dobila tako pozitivne recenzije, čak u Bostonu, ja mislim, ili u Chicagu je bila jedna recenzija koju su rekli, ljudi moji, kako je ovo dobra opera, to je bilo za vrijeme korone smo dobili, pa vi morate to staviti na repertoar. Dakle, ja se nadam, evo, to je jedna recentna snimka koju možemo bilo kome u svijetu bez ikakvog strana reći, ne govorim samo o kvaliteti izvodilačkog aparata, znači solista zbora ili orkestra koji su zbilja ovdje na vrhu su, nego i kvaliteta snimke i buklet, znači knjižica u kojoj je kompletan pakung sad. Sve je to. I ja sam se tu osjećao, naravno svaki taj projekt nosi jedan određeni teret, jer kad predstavljaš dijela, kapitalna dijela naše hrvatske baštine u inozemstvu, to je jedna velika obveza da napraviš najbolje što možeš napraviti. I kroz Minhenski radio orkestar, ne samo da mi smo snimili 5 CD-ova
evo sad će izaći još 2, znači Hrvatska misa krajem godine i Judita Frane Paraća, koji smo također za obljetnicu tako je, Marulića izveli. Dakle, imamo još istarski projekt sa Dejanom Lazićem koji su snimili istarsku svitu, imamo Eru Sonoga svijeta i nagrađivan Kuljerićev glagoljaški rekvijem. A sad sam u Vajmoru snimio cijeli opus Dore Pejačević, simfonijska opozicija, 2 CD-a koja ćemo predstaviti dan prije koncerta Štatskapele Weimar u Lisinskom. To će biti 7.3. 7.3.26. U ciklusu Lisinskih subota. Znaš šta, često mi nismo svjesni što imamo onako neke stvari. Ne? To je, recimo, navodno je Richard Strauss rekao da je finale Ere Sonoga svijeta najljepši finale koji je iko ikad napisao. Sad ne znam je li to urbana legenda ili je dobro zvuči. Ja sam za Krausa, dirigenta koji je tad bio, čuo da je to Clemens Krauss rekao. Ne? A, više sam za Straussa. Clemens Krauss je bio jedan izuzetno jaka umjetnička ličnost minhenske opere. Možda su obojica rekli. Pa evo, ne bi me čudilo, jer je to zbilja tako. To je jedan slavenska duša napisa inspirirana motivima, isto kao što je Bartok to radio sa mađarskim, rumunjskim, bugarskim motivima, jako je napravio jedan fantastičan spoj njegovog glazbenog jezika modernog sa tim folklornim, pa na kraju krajeva Šeherezada, Rimski Korsakov, svi ti motivi, dakle, koji smo crpili, koji su skladatelji crpili iz folklornog izražaja, izričaja, su napravili takav jedan prekrasan spoj, također i Gotovac. Gotovac je napravio operu koja je najizvođenija na ovim našim prostorima, jel? U Hrvatskoj, evo, samo u HNK-u preko 700 puta se igra i uvijek je žele čuti, zato što to je zahtjevna opera, prije svega za soliste, cijeli ansambl. Tenor, tako je, ali taj osjećaj tog tjedna u Minhenu, pazite, orkestar koji nikad nije čuo ni jednu notu Jakova Gotovca, da smo mi u 4 dana pripremili cijelu operu. 5. dan je bila generalna, koju smo snimali, i u nedjelju, dakle, jedan dan odmora, u nedjelju, dakle, u jednom tjednu je bio koncert. Dakle, to je snimka, praktički live snimka, sa vjerojatno intervencijama generalne probe koja se snimala od 10 do 4 ujutro, 10 do 4 popodne. Ujutro pjevači u 10 sati, znate. Sve mi je jasno, da. Ali nevjerovatna hrabrost svih solista koji su bili fantastični naši. Tako napravili smo jedan prekrasan spoj. Veliki uspjeh je imala i koncertna fantazija Dore Pejačević u Vajmaru, kad je Martina Filjak nastupala, dakle svirala. To je isto izazvalo onako, u publici ovacije. Apsolutno, prije svega zbog vrsne pijanistice, na kojoj smo svi mi ponosni. Martina Filjak, pogledajte njen kurikulum, vidite gdje je nastupila, koliko promovira svoju baštinu, hrvatska djela, i ja nisam uopće tu ni sumnjao da to neće biti uspjeh. To je bio uspjeh, tako da su pored Šumanove simfonije i Brahmsove simfonije u sredini Pejačevićka, u Thüringen, Brahmsovu prvu, pretpostavljam. Mislim da je treća bila, i proljetna Šumanova, su samo pisali o Dori Pejačević. Dakle, koliko je to izuzetno djelo, kako to je lijepo. I sam orkestar se zainteresirao, jer oni su isto čuli, sad je zapravo jedna renesansa Dore Pejačević zadnjih par godina, čak i Gewandhaus orkestar s Andris Nelsonsom će opet izvoditi simfoniju u idućoj sezoni, izveli su u vrijeme korone. Mi smo sad to snimili, evo, i mislim da će to biti još jedan dodatna promocija naše Dore Pejačević, ali kažem, to su sve kvalitetna djela i orkestar je tako pozitivno reagirao da su na moju inicijativu iz uprave opere angažirali postavljanje filma koji su Njemci snimali o Dori. I onda smo ponovili 3 puta taj film, jer to je bilo neka kinoteka od 100-200 ljudi. Cijeli orkestar je došao. Vidiš to. Cijeli orkestar je došao i htjeli su saznati nešto više od Dori Pejačević. Nešto više od Dori Pejačević. Pa kako to nije lijepo. Evo, sjaj u oku. Nisam ih čak ni nagovarao, nego su rekli, pa idemo čuti, to su tako lijepa djela, moramo nešto saznati o Dori. I naravno da sam ja isto nešto novo saznao. Na kraju krajeva je naš fantastičan muzikolog Domagoj Marić je napisao prekrasnu monografiju o Dori Pejačević. I sad kad budemo u Zagrebu 7.3. osim Wagnerovih
Beethovenovih i Straussovih djela. Dakle, Staatskapelle Weimar je jedan od najstarijih orkestara u svijetu. Godina postojanja njihova je, ja mislim, 1492. Sad, u tom periodu, od tog perioda pa do tamo, kad vi imate podatak da je jedan Richard Strauss 9 godina bio dirigent tog orkestra, da se Lohengrin, Wagnerov, proizveo u tom kazalištu sa Franz Listom, koji je dirigirao tamo. Franz Liszt je tamo bio često. To je Weimar kao grad kulture, mali gradić od 40.000 stanovnika gdje su Goethe, Schiller, Amalia. To su sve takvi giganti njemačke ličnosti koji su djelovali u tom gradu. Naravno je za mene ponos da sam šef dirigent tog orkestra, a još mi je draže da su prihvatili djela hrvatske glazbe, hrvatskih skladatelja poput Dore Pejačić, pa mi smo izveli, naravno, na moj prvi koncert na mom prvom koncertu prva dijelo je bilo isto također hrvatsko Sunčana polja od Lagoje Bers. Iduće godine izvodimo Papandopulovo Marš, a Bach, i nastojat ću isto da u budućnosti isto pokušamo i neka modernija djela izvesti, samo moram tu isto balansirati, znate, ne smijem pretjerati. Mora biti pomalo. Ne smijem pretjerati, da kaže, on dolazi samo sa svojim djelima. Treba imati mjeru. Mjera je uvijek dobro, balans je uvijek najbolji. Ivane, za tvoj život, često to znaš reći, su nekako najvažniji, najzaslužniji obitelj i Franjevci. Dakle, obitelj u kojoj si odrasao. U male braće, Franjevci. Franjevci, naravno, jer si zapravo tamo nekako odrasao i vrlo mlad, čini mi se s nekih 11 godina, slučajno počeo dirigirati. Je li tako? Upravo tako. Dakle, to su Franjevci na obali, provincija Svetog Jeronima. Ja sam prvih 18 godina života živio u Zadru i negdje od 11. godine sam slučajno došao na jednu misu gdje jedan Franjevac svirao, onda sam ga pitao, ali mogu ja nešto odsvirat na tim orgoljama. On me pustio i bio je vrlo blagonaklonjen, kako bi se bio toliko srdačan, Frastanko Škunca. Počeli smo svirati, odjednom mi je rekao, pa zašto ti ne bi svirao, a ja bi dirigirao, idemo vratiti, jer navodno prije nekih 70. 60. 80. crkva Svetog Franje, koja nije bila župa u Zadru, je imala dobar zbor, ali se to nekako rasulo. Onda smo vratili taj zbor, nažalost Frastanko je morao otići negdje i u vrijeme rata sam ja ostao sam. I onda sam počeo svirati orgulje i dirigirati paralelno. I to ti je negdje put zapravo. Da, u 4. srednje, kad sam prije akademije, je postao najbolji zbor u Zadru, crkveni zbor. Bilo nas je preko 40, bilo je jedno lijepo zajedništvo i naravno da su Franjevci bili ti koji su prepoznali moj talent i koji su mu omogućili bez ikako, nemoj sad ovo, nisu imali nikakve zabrane, ne smije se svirati orgulje, samo ti sviraj, dođi kad te volja, nama je drago da sviraš. Da bili su toliko ljubazni, toliko otvoreni, toliko pristupačni, njima je bilo isto drago. Evo, ja mislim da je to bio moj prvi korak na svom dirigentskom putu, da sam tu dobio na neki način jednu određenu umjetničku slobodu i da sam se mogao iz psihološkog aspekta, razumijete, vi ste u kontaktu, kao mlad čovjek od 14-15 godina, da sad dirigiram sa zborom i da usklađujem, pokušavam doći do harmonije, zajedništva. To je bio jedan početak koji je mene naravno oblikovao, a naravno bez obitelji. Ja imam skladan brak, imam divnu suprugu Katju i 3 djece, 3 cure, 18, 13, 10, Lucija, Danica i Mirjam. Naravno da je teško, ali ja uvijek ponavljam jednu rečenicu koju je meni punac rekao, ja to osjećam kao brod sa 2 bande. Jedna je obitelj, druga je ovdje isto glazba moja koja mi je, naravno, ja se budim i liježem s glazbom. Glazba je dio mog života, ja sam stalno prisutan, ona je prisutna u meni i ja živim s njom. I to je naravno, to je s neke strane i žrtva, ti moraš dati svoje vrijeme. Vrijeme je najvažniji čimbenik. Nije važno da si 24 sata s obitelja, da popričaš s djetetom možda 2 minute. Važno je kad si tu, da kvalitetno uložiš vrijeme i to sad usklađivanje, tu moram biti zbilja zahvalan svojoj supruzi koja razumije to i koja naravno nije lako, ali evo, kao što brod ima 2 bande, tako i za mene isto. Ja nekako ne osjećam da bi mogao, naravno ja sam da bi mogao ploviti svojim životom,
ako mi jedna banda pati ili ako je nema, znači brod tone. To je u mom smislu tako, jel? A u mom životnom iskustvu. A naravno da sam tu morao i biti oprezan da znate kako je s karijerom, uvijek dobivaš više ponude. I kod mene je to išlo rapidno gore, ali opet na neki jedan prirodan način. Ne kao sada da kad vidite da puno mladih dirigenata dobije tako brzo prigodu da dirigiraju sa najvećim orkestrom. Da, to nije baš dobro. I najčešće su isfrustrirani. Jer dođu pred orkestar i trebaš ispred orkestra kao što je Berlinska filharmonija, Minhenska, evo moj Gewandhaus orkestar kojem ću sad početi dirigirati u operi, ti moraš znati, oni imaju već takav nivo da većinu dijela oni mogu praktički i sami svirati. Ali oni žele impulse, oni žele da budu još bolji. I sad kad dođe netko bez iskustva, a s talentom, kojeg nije postepeno gradio, šta? Onda se isfrustriraju i oni i ti. Tako, dakle, kod mene to išlo nekako postepeno i volio bi da se to uskladi. Koliko bude da bude. Da je naporno i naporno. Mislim da ti smo cijeli život, nemoj mi molim te vi. Jesam nešto? Da, znaš, kao ima nas tu puno ekipa, pa onda. Znaš, ali ja tebi govorim ti, pa onda da ne rekli kako ona njemu, ti, ja on je. Vrati mi još jedno pitanje. Ovo sa Franjevcima mi je to, znaš kako znaju reći, kako se ne zna koliko ima redova časnih sestara, što misle Isusovci i od čega žive Franjevci. To je znaš, priča po crkvama. Ali Franjevci imaju tu neku toplinu, mislim, onako, i širinu, i uvijek su bili za ljude, za narod. Ja sam to osjetio, ja sam i imaš tvoje iskustvo. Ovo kad si rekao ne treba ništa na brzinu, to je vrlo opasno za dirigenta, tako je nekako išao tvoj put. Išao je baš onako, step by step. Na akademiji si imao tu sreću da si došao do Gigija Šuteja, Gigi Šutej koji je bio, sad kad gledam, recimo dobro sam poznavala Gigija, po mnogim stvarima i po nekom habitusu me dosta posjećaš na Gigije. Pa evo, ja bih rekao, naravno, ja sam jako zahvalan maestru Šuteju, pa i maestru Igoru Đadrovu, koji je bio i njegov profesor, jer odlaskom Đadrova u mirovinu došao maestro Šutej, jel? I ja sam kod njega bio možda godinu i pol dana. On je bio vrlo otvoreni karakter, čak ponekad i predirektan, ali to mi je baš drago bilo, jer sam znao što misli čovjek. Ja mislim da se tako odnosio i prema pjevačima koji su ga obožavali, jer imao taj instinkt za pjevače, on je i upravo na tom području si mogao od njega dosta naučiti, jel? I nije, u našem svijetu ima puno lažnije iskrenosti, znači, to je upravo jedna gluma na svoj način. Svi su genijalni. Sve je to lijepo, nikad ne znaš ko ti zabije nož iza leđa. Kod njega to nije bilo. Znalo se, ako je nešto dobro, direktno će ti reći. I ti znaš na čemu si. Jel? I to mi je bilo drago. Naravno, u opernom području da je bilo isto važno, ali on je isticao uvijek jednu stvar i ta je, mislim, i u mom slučaju bila važna. Ti zapravo, čovjek je kovač svoje sreće. Dakle, izgraditi karijeru, raditi na sebi. Dakle, Bog ti je dao talenat, ti ga moraš razviti i na jedan pametan način, s malu dozu sreće isto, pronaći svoj put. Najgore je uspoređivati se. Svi mi imamo tu, ajme pa je li ovaj dirigent napravio više, pa ja bi volio u Metropolitanu. Ja sam jednom izjavio, to sam zaboravio reći, za eru onoga svijeta, da je meni važnije bilo i da mi osjećaj takav, da mi je puno draže da sam izveo u Minhenu eru onoga svijeta, nego da sam dobio angažman u Metropolitanu ili u Skali. Dakle, to je u opernom svijetu možda uz Minhensku operu ili Bečku operu ili Covent Garden, to su tih par kuća koje svi zapravo žele nastupiti. Ja nemam taj osjećaj, ja nemam taj pritisak, jer već ove kuće u kojima dirigiram je dovoljno. A i sam je rekao i Gigi, ja ti mogu pomoći. Ono što je meni Gigi pomogao, je rekao, nemoj u Zagreb, otiđi u Split. I to je imao pravo. Jer u Zagrebu nešto je loše bilo, nego je puno više
dirigenata, puno više je dirigenata koji žele dirigirati i puno manje prostora. Htio je reći da ćeš više raditi u Splitu. Tako je, u Splitu i on počeo. On je imao zapravo jednu nesretnu situaciju sa Zagrebom, da ga Zagreb nije u tolikoj mjeri prihvatio koliko ga je trebao prihvatiti i nisu otkrili taj talent za operu koju on imao, a taj prostor mu je dao Split. I nije ni čudo, jer pazite, u Splitu mnogi ovi naši veliki dirigenti iz opernog svijeta, i Nikša Bereza, i Loris Voltolini, i Ivo Lipanović, i Haris Loder, i svi ovi koji su vezani bili u Splitu su zapravo prohodali kroz Split i započeli svoju karijeru. Ima ih još puno, ne želim nikoga zanemariti da sad ne nabrajam, ali uglavnom veliki broj vrstnih hrvatskih dirigenata je upravo svoju oazu umjetničke inspiracije i jednog zadovoljstva pronašao upravo u Splitu. I zato je Split važno, ja mislim da je Split grad opere i svaka uprava ako dođe mora prepoznati Split kao grad opere. Opera mora biti, mislim, ne podcjenjujući ni dramu ni balet, ali opera u Splitu je uvijek bila posebna i tu treba dati akcent da, kao što u Dubrovniku ima komornu glazbu, kao što, ne znam, sad u Osoru imamo hrvatsku baštinu, kao što u Zadru imamo malu renesansu i staru glazbu sa Katerinom Ljubljanić, nek bude Peristil, Prokurative, nek Splitsko ljeto dobije još jednu dimenziju kvalitete, da se tu uloži i financijski i svoje financijska sredstva i daju neke nove ideje, novi impulsi da Splitska opera koja zaslužuje da ide naprijed. Sad je ta jedna situacija prijelazna, mora se uložiti više. I tu je Gigi na kraju krajeva je uvijek rado dolazi, njega su uvijek rado voljeli. Pa i Loris i svi su se nekako osjećali. Isto moj osjećaj ovdje u Dubrovniku. Ja kad vidim ovdje, kad stane ispred Svetog Vlaha, odmah se nasmiješiš. Ali moram jednu kritiku dati. Da. Meni je nezamislivo da 2019. kad sam dirigirao Beethovenovu 9. sa svojim orkestrom iz Hannovera, opera Niedersächsische Staatsorchester, i sad 2025. sa Dubrovačkim simfonijskom, da Orlandov stup je okovan s onim, rekli bi Splićanin, kašunima. Ja ne mogu vjerovati da se to u 6 godina nije moglo restaurirati. Vidim da te to boli, a sve nas boli. Da. Ne razumijem. Lijepa je bila ono tvoje razdoblje kad si bio glazbeni ravnatelj Dubrovačkih ljetnih igara, toga se svi nekako lijepo sjećamo, a i ti isto, ne? Naravno. Da, uživao si, neke lijepe stvari su se tada događale. To je za mene bilo jedno lijepo iskustvo. Prije svega bio sam umjetnički obogaćen s predivnim koncertima. Većina ljudi, možda jedna osoba s kojom sam imao problema kao ravnatelj glazbenog programa, ostali su sve bili divni. I tijekom koncerta doživjeti takvu čaroliju glazbe, takve interprete, a posebno nakon koncerta, kad vidiš da su to sve normalne ljudi. Ta druženja, to spontano, meni je to i naravno ulaganja da svi ljudi koji su odsvirali taj koncert, praktički isto u teškim uvjetima, gdje su se preznojavale sve, ali ipak su osjetili ljepotu Kneževog dvora, ljepotu ispred crkve Svetog Lata. Većina njih meni rekla, Ivan, I'm coming back. Ja ću doći. Eto, to je ono najljepše što je bilo. A da ne govorim, recimo, da smo imali jednog Barenboima, koji je jedan jedini put došao u Hrvatsku i bio u... I taj ispunjen Knežev dvor. Ili recimo, s druge strane, off koncerti, kad su nam napravili onaj pravi boom, Šulić i Hauser. Onda je prvi koncert koji su došli, prvo su svirali sa zagrebačkim solistima. Dvor je gorio. Mi smo sjedili ispod pracata, ja i Perlender. I ja kažem, Ivice, moramo ovo iskoristiti. Ja sam imala iskoristiti. Ne može se dogoditi da oni samo u Kneževom dvoru sviraju koncert. Ne može se to dogoditi. Idemo ih plasirati dan poslije vanka. On se misli, pa dobro, pa kako ćemo? Pa ti možeš njih nagovoriti, pa taj Smooth Criminal od Jacksona, to je u planu tako. Ja sam rekao, mi moramo njih dobiti
ispred Blaha. I dobili smo ih, bilo je 2000 ljudi, bio je genijalan koncert, da razumijem, i takvi koncerti su bitni Dubrovački ljetni grad, ne samo klasični koncerti, pa da ne govorim, tu je Rijepin bio, tu je bio Arkadi Volodost, tu je bio Pierre Elmar, Pogorelić se vratio nakon 26 godina, Minhenska komorni orkestra, Minhenske filharmonije, onda smo imali Giardino Armonik, pa bilo je toliko prekrasnih koncerata i ono što bi isto također važno, opet smo imali tu suradnju hrvatskih i inozemnih umjetnika. Znači, da kad bi došao recimo bečki orkestar, koncert Verein orkestar, oni su svirali sve Mozartove, sve Mozartove horn koncerte sa Radovanom Vlatkovićem, a u prvom dijelu su svirali sve Sorkočevićeve simfonije integralne. Eto, to je bilo, imali smo neke praizvede, recimo Lukas Šulić, koji je tada dobio jedno natjecanje u Poljskoj, je dobio priliku svirati sa Australian Chamber Orchestra. Australian Chamber Orchestra je po meni jedan od najboljih evropskih orkestra, Richard Tonjet je fantastičan orkestar. Oni su imali Stephen Isserlis. To je fenomenalan čelist. Ja sam rekao, može, ali ukoliko ćete izabrati Luku Šulića, a ne Steven Isserlis. Oni su rekli, pa kako može, on će onda 2 dana ima slobodno. Evo, to je deal. Ako ćete vi doći u Dubrovnik, a imali su, znao sam zašto, jer su imali rupu i trebali su bilo gdje, tako je, 3 dana su imali off između Salzburga ili negdje su bili i ta 3 dana ih je bilo slobodno i tražili su, čak su, super cijena je bila, jer imamo mi slobodno, može se rekao, imamo, ali po tim uvjetima. Jel? Tako da smo dobili i Luku i to je bio fenomenalan koncert, bez dirigenta su svirali Beethovenov peto, a u prvom dijelu je Luka svirao Šumanov čelo koncert. Ma mislim, prekrasni momenti, jer na kraju krajeva igre se identificiraju kroz grad. Ta spoj ambijentalnosti, glazbe, pokreta, jedinstveno u cijelom svijetu. To će uvijek opstati, jer to je kvaliteta. Nemojmo se zavesti tim kulturnim, jeftinim turizmom, ne kulturnim, nego jeftinim turizmom koji donese samo u principu, ružne reći, ali smeće. Ne želim reći smeće, ne zaprljaju grad, a ne dobijemo ništa. Mi moramo našu dalmatinsku obalu vidjeti s jedne s druge perspektive, da tu ljepotu prirode, arhitekture, bogate povijesti spojimo s onim što se samo po sebe prirodno spaja. A to nije rave party na Revelinu. Može biti, Lapad, ne znam, znači ćemo neko može se negdje pronaći. Nemam ništa protiv. Ljudi se trebaju zabaviti. Mi moramo biti i osvješteni da se vremena mijenjaju, da se život mijenja sve. I ne može biti 80. kad si ti mogao ispred pracata ili na poljani i igrat kafetariju. Imao si 4 kafića. Ne možeš sad. Ali zato je upravo što sam rekao ta recimo nova koncertna dvorana, novi prostor koji će dati drugu dimenziju. Pa nisu Njemci glupi, oni su, pazite, u jednom prostoru koji sam po sebi nije neki lijep. U tvornici kaučuka, dakle to je jedna ružna zgrada, tvornica u Hafenu, napravili Elbphilharmonie koja je postala simbol, naravno bilo je jako skupo, ali postala je simbol grada. Sidney, prva moja slika, kad čujem riječ Sidney, je Sidney opera. Ona školjka, ona vizura, sve. Pa zašto se to ne bi? Recimo u Zadru smo sa Bašićevim ovim projektima Pozdrav suncu i Morsko orgulje opet dobili neku dimenziju, jel? A zašto to ne bi bila koncertna dvorana? Koju svi želimo. Jer mislim, nama je, recimo u crkvi Svetog Krševana u Zadru ili u Svetog Donata ili u katedrali, mi se u 7. mjesecu topimo. To nisu uvjeti. Kad ti umjetniku klize žice, kad sviraš klavir i sve se cijedi iz tebe. Koji su to uvjeti? Kakvi su to uvjeti? Zaboravimo to. Ili promijenimo termin, što ne bi volio, ili učinimo nešto da njima i publici bude ugodno. A to je upravo ono što ja mislim da bi se trebalo napraviti. Ne neka neprivremeno rješenje od 200, 300, 400 mjesta. Ok, to su komorne dvorane. Možda je to tijekom sezone i dovoljno za građane Zadra, Dubrovnika, sve. Ali ajmo razmišljati u budućnosti. Zašto ne bi imali 1000 ljudi u jednoj dvorani i da ciljano dođu u Dubrovnik, da se obogate ljepotom grada i da napune svoju dušu prekrasnom glazbom u jednom divnom prostoru na stijenama
ili Da, negdje, da. ili u gradu, nešto što je čarobno, nešto se... Nije nemoguće. Da. I treba samo imati ideje i pronaći novci. Novci se mogu pronaći, samo ideje koje magnetiziraju. Ideje i ono što ti voliš reći, evo, Dubrovnik je grad slobode, ono. A kad govoriš o umjetnosti, često kažeš, ono, nema slobode bez strukture, ono, mislim, znaš, nema slobode bez strukture. Da bismo došli do strukture, jel tako, mislim, čak i u ovom smislu, znaš, ono, da se neke nove stvari dogode, isto je važna struktura. Tako je to isto kad ja dirigiram, jel? Ne mogu ja sada, mislim, to je rizik i možda će u 2 ili 3% slučajeva sa velikim svjetskim orkestrima i upaliti. Znači da ti prepustiš, da ne iskoristiš taj probni proces, znači taj proces rada, prije svega svoje vlastite pripreme, onda rada naravno na partituri, onda proces, dakle, pokusa s orkestrom. Eto tu gdje se djelo mora strukturirati. Znači da se dobije i glazbeni oblik, da se dobije usklađenost, dinamička usklađenost, da tempa funkcioniranju. I kad dobijemo tu strukturu, taj okvir, onda se i sami glazbenici ugodnije i sigurnije osjećaju da bi, to nije kraj, nego kraj je koncert u kojem oni moraju dobiti određenu slobodu, jeli, kad već imaju strukturu, da izraze svoje osjećaje, emocije, i tu se stvara sa jedna vrsta slobode u kojem, recimo, u tim koncertima, u tim momentima, da osjetiš ovo je sad nešto drugčije, ovo je jedna dimenzija iznad. Ona se može stvoriti i sa nekim površnim radom, ali to je daleko veći rizik jer onda ovisiš, to su talentirani ljudi, mi ćemo se naći i uspjećemo. Ako nema temeljite pripreme i strukture, ne može se ni djelo ne osloboditi, da djelo diše, i na kraju krajeva, mislim, ta struktura daje slobodu da poslije ti unutar tog, kako bih rekao, unutar te interpretacije, da izraziš svoje osjećaje i da se oslobodiš i da svak sa svoje strane da nešto. To ja uvijek kažem, mozaik i nekoliko prekrasnih 50-70 kamenčića. I sad uzmemo od oboje, ovo je bilo izvrsno, pa stavimo ovdje. Pa uzmemo od prve flaute, a ovo je super. Ovo je nešto neobično što ja nisam rekao, ono je napravili. I tako stvaramo taj mozaik i onda taj jedan sklad na kraju koncerta ti zapravo da odgovor zašto je taj poziv, ne posao, nego poziv koji mi imamo, jel? Zašto je on lijepi, zašto je on neobičan, zašto ti on daje inspiraciju, unatoč tome što nije lako, naravno s ljudima nije lako raditi. Taj psihološki aspekt je možda čak i najvažniji, pored ove temeljite pripreme. Kako ćeš uvjeriti samog glazbenika u orkestru da ti on vjeruje i da idemo u zajedničkom smjeru. A često ih ima 100 recimo u orkestrima, u velikim orkestrima. 100 ljudi, 100 mišljenja, isto tako ljudi. Kolektiv, bilo koji, Dubrovačke ljetne igre, evo ima ih 20, svaki ima svoje mišljenje i treba netko koji zna voditi kuću, jeli, tako isto voditi orkestar i zna usmjeriti za ono što orkestru treba, biranjem programa, pametnim biranjem programa, pametnim vođenjem pokusa i na kraju inspiriranjem na koncertu. Postoji veliki broj dirigenata koji su savršeno pripremljeni i koji naprave izvanredne probe, ali na koncertu nekako to padne. Dirigenti kako je to zanimljivo? Šlampavo naprave probe, ali opet nekako inspiriraju na koncertu. Znači, ipak nema bez te neke duhovne dimenzije. Nešto se mora, uz sav trud, uz svu strukturu, uz partituru u glavi, opet ti se moraju zvijezde poklopiti da bi to bilo božanstveno. To ne bude uvijek svaki put. Ne može se svaki put. Ne mora, a da je par puta u godini, tih 50 koncerta, da doživeš taj sklad, od kojega, recimo tako, ja isto par puta doživim da jednostavno, kako je lijepo baviti se ovom glazbom. I svi ti problemi, putovanja, mijenjanja hotelskih soba, kreta, pa onda nedisciplina, pa onda ljudi, onaki, pa ima ih oni koji uvijek puste sivilo kao sipa, onako, pa onda onda negativna atmosfera u orkestru, pa neko ima osobne probleme. Mislim, ali na poslu se to ne smije, dakle, to ne smiju pokazati, međutim čovjek je ljudsko biće i ima svoje slabosti, naravno, sve to čovjek mora razumjeti, ali mislim da smo mi ključni kao voditelji, dirigenti koji moraju uvijek pronaći sklad
sklad. To ne znači popuštati nego jednostavno osjetiti kad što treba napraviti, kad ih pustiti da više sviraju, kad treba temeljito raditi dok se ne usavrši svaki taj takt. I onda taj sklad, to je isto kao u životu. Nije jedna linija, uvijek su valovi, čak nekad ti je dobro, nekad padneš, ali takav je život, isto tako i u glazbi. Odmor je, naravno, zaslužio si neki odmor, konačno, i zanimljivo je kad glazbenik kaže da mu je tišina jako važna u životu. Tišina. Reci mi nešto o toj tišini. Tišini prirode, ali tišina je jako važna i u glazbi. Apsolutno. Pa svaka pauza između nota možda ponekad stvara i veću napetost nego sama glazba koju čuješ. To je taj protok. Zato su pauze u skladbi i ti prelazi jako bitne. U mom slučaju tišina, moja oaza, naravno da je obitelj, svaki slobodni trenutak koristim s njima, ali pored tog zajedništva more. To je broj jedan. More, kad si u moru, kad si uz more, kad si na moru, dobiješ jednu drugu dimenziju koja te sama po sebi opušta. Boja mora, pogled, kad si u moru, osjećaj slobode, osjećaj opuštenosti, priroda, šuma. Ja svaki put kad imam u Njemačkoj ili bilo gdje dirigiram neki koncert, ja nastojim to prije podne negdje otići 2 sata u šumu, tišinu i proći cijelu partituru u glavi. Dakle, i onda ručam, malo se odmorim i onda se pripremim, odem u teatr. Dakle, ta priroda, i nije ni čudo da su mnogi vrsni skladatelji bili inspirirani prirodom. Ne samo da bi prenijeli zvukove prirode u svoju partituru, nego same osjećaje zadovoljstva, i nije ni čudo da su najkreativniji bili kad bi otišli van grada na neko imanje, recimo Gustav Mahler kad je pored jezera stvarao simfonije, mnogi tako, gdje čovjek osjeća mir, zadovoljstvo, inspiraciju, opuštenost, onda kreativnost dođe sama po sebi. Tako da ne želim se uspoređivati, ali nekako moj stil života nije da 11,5 mjeseci budeš za pultom ili 10 mjeseci za pultom, a ostalo u avioni. Da dokažeš nekima, pogledajte kolika mi je karijera, sve je to divno, sve je krasno, ali ja svog aspekta gledanja jednog života koji je ovako jednako tako brzo prođe. Treba čovjek osjetiti drugu dimenziju koja je apsolutno važnija. I ja sam tu blagoslovljen da ja imam tu oazu i nastojat ću da to uvijek bude onaj balans. Da taj brod uvijek plovi. Da taj brod. Vraćam te u tvoju tišinu, puno ti hvala. Poslao si danas ovako neke i značajne poruke, pa ćemo i završiti recimo šekspirijanski, hamletovski, sve ostalo je šutnja. Sve ostalo je šutnja. Hvala ti, Ivane. Hvala tebi.